reci mi u svom radu teniskog trenera, što je tebi nekako najprimjenjivije što se Pa, ja najviše volim koristiti postavljanje ciljeva za igrača, što za trening, što za natjecanje, što za neke svakodnevne stvari, jer igrač kada zna što radi, na što je usmjeren, onda mu je puno lakše fokusirati i biti motiviran. Isto tako i vizualizaciju jako puno koristim u samom treningu ili kada su igrači nisu u mogućnosti trenirati ili ozlijeđeni, onda naravno moraju naučiti pravilno izvoditi i onda vizualizacija je velika stvar. Znači u svom radu primjenjuješ dosta stvari iz mentalne pripreme sportaša? Svakodnevno, na svakom treningu, ne za nekog manje, za nekog više, ali u svakom slučaju je to uvijek prisutno da se igraču priđe i sa te mentalne strane.